Tamam mı? Bu alaca. Bu alaca. O da lahit şeklindeydi böyle. Bu kadar. Dobro, ali mi trebamo napraviti kad bude otvaranje da se može dijeliti. Treba to uraditi, napraviti. I ono što je nama jako važno jeste da se pogotovo historijske džamije koje su postojale na ovim prostorima iz osmanskog perioda i kasnije obnove radi pamćenja, dakle, nas u Bosni i Hercegovini. Ove džamije govore da su ovdje živjeli ljudi, dakle, život će se svakako nastaviti s Božjom pomoći, bez obzira koliko nas ovdje bilo. Bilo je perioda u povijesti naše domovine Bosne i Hercegovine kada su pojedini krajevi bili bez ljudi, bili opustošeni, da li zbog ratova, da li zbog kuga koje su vladali i tako dalje, ali se narod uvijek vraćao i ponovo zanavljao život. Kratak je ovo period, naravno, da bismo mi donosili sudove, šta će biti u budućnosti, dakle. Ali u svakom slučaju smatram da je jako važno, jako bitno da ono što se zove pamćenjem, dakle, tradicija pamćenja našeg naroda, svih naroda u Bosni i Hercegovini na koncu, jeste da se obnove džamije poput Alađe, Ferhadije i druge koje su naravno nekada bile stoljećima ovdje okupljene na naš svijet. Iz tih razloga je to važno. Dakle, danas smo evo ovdje na Alađe, vidimo da se ona, hvala dragom Bogu, završava. Završni su radovi. Mi se nadamo da će ona, kao i naravno Careva džamija, što je biti jedan novi stimulans, dakle, našim ljudima da Foču doživljavaju svojim gradom, da se joj vraćaju i da naravno neki započnu svoj život, da li Fočaci, da li neki drugi, dakle muslimani, ne mora to uvijek biti, da tako kažemo, stanovništvo koje je tu nekada prije imalo boravište ili je, dakle, na ovim prostorima imali živjelo, ali u svakom slučaju ovo su ohrabrujući koraci i nadam se da će dovesti do toga da se naš narod vraća. Zar nerede? Niye üstünde çay içiyorlar? Ödüle layık görülmekti bence önemli olan. Yani gerçekten buradaki insanların kendilerine bir gayret içerisinde olanı görmeleri, takdir etmeleri benim açımdan önemli olan o. Yoksa ödülün mahiyeti, vasfı çok fazla ehemmiyeti yok diye düşünüyorum. Burada Bosna'da yıllardır sürdürdüğümüz bu restorasyon çalışmalarının ödüle layık görülmesi, sadece şahsıma yönelik bir teveccüh olarak değerlendirmiş olsam bile bence bu Türkiye'ye yönelik, kuruma yönelik bir teveccühtür. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bez njih, bez generalne direkcije Vakfa Republike Turske, mi ne bismo mogli realizirati projekte poput ovog, poput izgradnje Alađe džamije, poput izgradnje Sinanbegove džamije, poput drugih velikih monumentalnih spomenika kulture iz osmanskog perioda. Bu şekilde Osmanlı döneminde kalma eserler korunmuş oluyor. Alađa se polako privodi kraju i nadamo se da ćemo uskoro svi svjedočiti njeno srećno otvaranje. Želja nam i namjera da dođu najviši predstavnici Republike Turske na njeno srećno otvaranje. Temsilcilerin de katılması bu en büyük arzumuz. Pa ne možemo konkretno o datumu, dakle datum je relativan i brzo će se to ako... Ama čok jasno da olađan kesin bilim šala. Evo, on je otkrio, dakle, ili april ili maj. Majs, ja da, april ili maj. Ja ne bih htio sam da on kaže.